to jest vijećnici koji nastavljaju sa mandatom ili zamjenjuju, uložiti. Dobro jutro, sve vas srdečno pozdravljam, onim redom i onom čašću kako je to učinio naš predsjednik. 11.2022. godine započeo je s obnašanjem dužnosti člana gradskog vijeća grada Petrinje. Dužnost vijećnika obnašati savjesno i odgovorno i da ću u svojem radu se pridržavati Ustava, zakona, statuta grada i odluka gradskog vijeća. Da ću štititi ustavni poredak Republike Hrvatske, te se zauzimati za sve koliki probitak grada Petrinje i Republike Hrvatske. Prisežem. Zahvaljujem. Govoriti koji ima dopunu dnevnog reda. To u povijesti grada Petrinje se nikad nije desilo. Pa nemojte raditi prodačinu od ovog vijeća. I sa dopunom dnevnog reda, a na vama je da li je prihvatite ili ne. Rekao sam vam zašto šta ide i koji dio kako ide, znači kad se ispune uvjeti možemo o tome razgovarati o uvrštavanju u točke dne. Vi meni ne date pitanje da izađem na govornicu, da nešto kažem prije same sjednice. Kažem vam da se o tome ne raspravlja, dakle molim vas da poštujete. A šta bi, molim vas lijepo, šta bi bilo... Molim vas da ne dobacite iz klupe dok vam nisam dao riječ. Ma gledajte, molim vas, Ja sam u lokalnoj samoupravi 14 godina. I pa nisam... Zato bi trebali poznavati poslovnik, molim vas da mi... Nikad se nije doživjelo. Tu imate tajnika da niste dozvolili da vijećnik izađe van i da ide nešto... Vijećnik će izaći ovom opomenu. Baš nikada u zadnje dvije godine nismo imali točku dnevnog reda u kojem će biti fokus prije svega čovjek sa svojim problemima koji žive u kontenderima, koji imaju crvene nadrebice, koji imaju... koji imaju crvene naljepnice, koji imaju žute naljepnice, isključuju se. Dobro, vidim da... Ok, znači, svi oni koji su postali bez svoje imovine, nikada nisu dobili šansu, ni da imaju svoje...